Harry Potter i kamen mudraca. Sigurno ste čuli za dječaka smeđe kratke kose i okruglih naočala koji živi, zamislite ovo, u malom sobičku ispod stepenica u koji jedva da stane mali krevet i noćna svjetiljka. Taj simpatičan dječak imenom Harry Potter je čarobnjak, samo što on to još uvijek ne zna. Teta i tetak s kojima živi kriju mu njegovo čarobnjačko podrijetlo te jedino brinu o svom sinu, razmaženom debeljuškastom dječaku Dudleyu koji koristi svaku priliku da bi se narugao Harryu Potteru. Na Dudleyev rođendan tetak i tetka sve su poveli u zoološki vrt, gdje se dogodio neobičan i neobjašnjiv slučaj. Naime, kada je Harry bio u odjelu zoološkog vrta s gmazovima i promatrao preko stakla veliku zmiju, ona mu se obratila. U to je dojurio Dudley i odgurnuo Harrya koji je pao na pod. Dudley je lupao po staklu, a Harry Potter, ljut zbog svog bezobraznog bratića, čudesno je učinio da staklo ispred velike zmije nestane. U takvim i sličnim situacijama Harry je znao da on nije samo običan dječak. Jednog dana Harryju je stiglo pismo iz Hogwartsa, škole za čarobnjake. Ali mu je tetak pismo oduzeo prije nego što ga je Harry uopće stigao pročitati. No, netko iz Hogwartsa je naumio da Harry Potter pročita to pismo, pa su pisma počela stizati svaki dan i to u ogromnim količinama. Tetak i teta više nisu uspijevali uništiti tako velik broj pisama, pa su pobjegli na otok, kako bi tajna o Harryjevom čarobnjaštvu i smrti njegovih roditelja i dalje ostala skrivena. No na Harryjev 11. rođendan, div imenom Hagrid stigao je na udaljeni otok i pronašao Harrya kako bi mu otkrio sve o njegovom podrijetlu. Bio je toliko pažljiv da mu je donio rođendansku tortu. Tom prilikom rekao mu je: "Ti si čarobnjak, Harry. Jesi li ikad učinio išta neobično kada si bio ljut ili preplašen?" I tada se Harry prisjetio slučaja u zoološkom vrtu kada je razgovarao sa zmijom i kada je staklo ispred zmije čudesno nestalo. Od Hagrida je i saznao da su mu tetak i tetka svo vrijeme skrivali pravu istinu o smrti njegovih roditelja, koji nisu poginuli u prometnoj nesreći, nego ih je ubio zli čarobnjak Voldemort. A Harry je jedina osoba na svijetu koja je preživjela njegov napad. Harry podsjetnik na taj strašni događaj nosi na svom čelu, ožiljak u obliku munje. Tada je Harryju sve postalo jasno. Da, on je čarobnjak i pohađat će posebnu školu za čarobnjake, Hogwarts. Zato su Hagrid i Harry brže bolje krenuli u skriveni kutak Londona gdje se može pronaći sve što jednom čarobnjaku treba. U zakutnoj ulici Harry je pribavio sve potrepštine za školu, čarobne bilježnice i knjige. Ali čarobnjaku je i prijeko potreban čarobni štapić i vjerni pratitelj, u Harryjevom slučaju predivna sova Hedviga. Usput su stali i u čarobnjačkoj banci, gdje je Harry saznao da su mu roditelji u nasljedstvo ostavili pozamašno bogatstvo. A Hagrid je iskoristio priliku i u jednom od sefova uzeo misteriozan paketić. Kako on kaže, bio je to tajni posao za Dumbledora,
ravnatelja Hogwartsa. Sa svim nabavljenim potrepštinama, Harry je bio spreman za polazak u svoju novu školu. Ukrcaj putnika na Hogwarts Express obavljao se na peronu broj 9.5. U vlaku je upoznao Rona Weasleya, simpatičnog dječaka narandžaste kose, i Hermionu Granger, pametnicu kuštrave kose. Ne treba napominjati da su svi znali za Harrya Pottera. Bio je poznat kao dječak koji je preživio. Nisu svi bili uzbuđeni što su upoznali Harrya. Dječak iz obitelji Malfoy postao je Harryjev neprijatelj već u trenu kada se Harry nije htio priključiti njegovoj skupini bahatih prijatelja. Pri dolasku u Hogwarts svaki učenik trebao je biti razvrstan u jedan od 4 školskih domova: Slytherin, Ravenclaw, Gryffindor i Hufflepuff. U njih se učenici smještaju po svojim karakteristikama. U tome glavnu riječ ima razredbeni klobuk. Njega si učenik stavlja na glavu, nakon čega klobuk procijeni u koji bi ga dom trebalo svrstati. Čarobni klobuk Harrya je htio svrstati u Slytherin, ali Harry je žarko želio pripadati Gryffindoru, jer u njega se smještaju najhrabriji učenici. Tako je i bilo. Harry je postao član Gryffindora, baš kao i Ron i Hermiona. Uskoro su Harry, Ron i Hermiona postali nerazdvojni prijatelji. Kako je školska godina prolazila, Harry je mnogo naučio o čarobnjaštvu, slušajući zanimljiva predavanja stručnih profesora. Čak se i pokazao spretnim letačem na metli, te je odmah uključen u Gryffindorsku ekipu koja je svake godine trenirala za metloboj. Jedne večeri, kako bi riješili neki nesporazum, Harryjev neprijatelj Malfoy je nerazdvojni trojac naveo da prekrše školska pravila. U neopreznom lutanju po školi zalutali su u zabranjeni dio, gdje su sasvim slučajno naišli na ogromnog troglavog psa koji čuva skrivena vrata. Jako su se uplašili te otrčali u svoje spavonice. Rado znali kakvi su bili, misterij troglavog psa nije im dao mira. Sjećate se da nam je Hagrid slučajno spomenuo da je netko provalio u sef s misterioznim paketićem? Rekla je Hermiona. A spominjao je i da se neki stranac raspitivao o troglavom psu Bandiju u zamjenu za zmajevo jaje. Taj netko se sigurno želi dočepati toga što troglavi pas čuva, zaključio je Harry. Harry se odmah sjetio profesora Snape-a, koji ga od samih početaka nije simpatizirao i u čijoj blizini bi Harrya uvijek zapeckao njegov ožiljak. Bandi sigurno čuva misteriozni paketić koji je Hagrid uzeo iz banke. Mislim da je Snape taj koji se želi dočepati tog paketića, nastavi Harry. I tko je taj Nicholas Flamel kojeg je Hagrid spomenuo? Morat ćemo to istražiti, rekao je Ron. Kada su stigli zimski praznici, Harry i Ron ostali su u Hogwartsu i počeli istraživati o Nicholasu Flamelu. Otkrili su da je Nicholas Flamel izumitelj kamena mudraca, od kojeg se pravi eliksir života. Nije im dugo trebalo da zaključe kako troglavi pas čuva upravo kamen mudraca. S obzirom da je stigao Božić, Harry se veoma obradovao jer je dobio puno poklona. Jedan od njih bio je i nevidljivi plašt koji je pripadao njegovom ocu. Harry ga je odmah upotrijebio kako bi istražio školu i njezine zagonetne prostorije. Tako je u jednoj prostoriji naišao na veliko ogledalo u kojem je vidio sebe i svoje roditelje.
i sljedeću noć se opet iskrao kako bi ponovno vidio svoje roditelje u ogledalu. Ali ga je tamo dočekao profesor Dumbledore. On mu je objasnio da je to ogledalo koje otkriva najdublje želje. Upozorio ga je kako će ogledalo biti premješteno u novu prostoriju, te da ga ne pokušava pronaći. U međuvremenu su se počeli događati strašni događaji u zabranjenoj šumi. Proširile su se vijesti o ozlijeđenim jednorozima, čija krv također ima svojstva eliksira života. Takav strašan zločin zasigurno radi Voldemort, a pomaže mu profesor Snape, rekao je Harry. Kamen mudraca je u opasnosti. Ako ga se Voldemort dočepa, smjet čarobnjaštva kakav znamo nestaće. Moramo ga preduhitriti u nastojanju da ga iskoristi za svoj povratak. Harry, Ron i Hermiona ponovno su odlučili prekršiti školska pravila kako bi onemogućili zlom čarobnjaku Voldemortu da ojača. Poslužili su se nevidljivim plaštom te stigli do zabranjenog dijela i našli se pred prvom preprekom, troglavim psom. Uspjeli su se provući pokraj njega tako što su ga uspavali glazbom. Uz pomoć magije, naravno. Ali to je bio samo početak. Profesori Hogwartsa su put do kamena mudraca zaštitili brojnim magičnim preprekama, kako on ne bi došao u krive ruke. Tek što su prošli neopaženo kraj troglavog psa, našli su se u prostoriji punoj korijenja, koje se počelo omotavati oko njihovih tijela. Hermiona, koja je uvijek pozorno slušala na predavanjima, znala je da se samo moraju opustiti i da će tada korijenje popustiti. Ron je bio paničar, ali uz pomoć svojih prijatelja i on je uspio proći neozlijeđeno i nastaviti put prema kamenu mudraca. Nisu se ni snašli, a pred njima je već bio sljedeći zadatak. Našli su se u prostoriji punoj letećih ključeva. Harry, kao vješt letač na metli, među brojnim je ključevima pronašao i dohvatio onaj pravi za vrata pred njima. Ta vrata odvela su ih u golemu prostoriju, koja je zapravo predstavljala šahovsku ploču. Na toj su golemoj ploči bile postavljene ogromne šahovske figure. Ubrzo su shvatili da su oni na redu za potez. Za razliku od običnog šaha, u čarobnjačkom šahu figure se uistinu bore jedna protiv druge. A kada su te figure veće i od neustrašivog trojca, nema mjesta šali. S obzirom da je partija bila izuzetno teška, Ron, uvježbani šahist, odlučio se zadnjim potezom žrtvovati kako bi Harry mogao nastaviti put do kamena mudraca. Harry je uz pomoć Hermione riješio sljedeću zagonetku i nastavio dalje sam, jer je Ronu trebala Hermionina pomoć zbog zadobivenih ozljeda. U posljednjoj prostoriji u kojoj je bilo magično ogledalo, Harrya začudo nije dočekao niti Voldemort, niti profesor Snape, već profesor Quirrell, naizgled plah i nervozan profesor. Profesor Quirrell otkrio je Harryju da je on taj koji surađuje s Voldemortom, a ne profesor Snape. Voldemort je Quirrellu naredio da iskoristi Harrya kako bi došao do kamena mudraca. Zato je i odlučio Harrya namamiti u prostoriju s ogledalom, jer on nije mogao dokučiti na koji način da pridobije kamen mudraca kojeg vidi u čarobnom ogledalu. Harry je bio primoran prići ogledalu i ispričati što vidi. Međutim, on je lagao,
i rekao da vidi kako pobjeđuje u metloboju, iako je u istinu vidio sebe kako drži kamen mudraca u ruci. U tom trenu osjetio je težinu kamena mudraca u svojem džepu. Nije prošlo puno vremena prije nego što je profesor Quirrell primijetio da Harry ima kamen. Pojurio je prema njemu i želio mu ga oduzeti. U tom nadmetanju i hrvanju oko kamena mudraca, Harry je preko profesora Quirrella osjetio i Voldemorta, koji ga ipak nije uspio ozlijediti, niti mu oduzeti kamen mudraca. Od korištenja silne magije, Harry je klonuo, te se sljedeće jutro probudio u školskoj bolnici pod budnim okom ravnatelja Dumbledora, a profesor Quirrell i Voldemort bili su poraženi. Nakon što je uspio obaviti težak zadatak i zaštititi kamen mudraca, Dumbledore je Harryu objasnio zašto mu Voldemort nije mogao nauditi. Upravo zbog žrtve njegove majke, Harry je bio zaštićen, ali mu još jedna stvar nije bila potpuno jasna. Naime, Harry se pitao kako to da je on mogao uzeti kamen mudraca, a ostali ne. Harry, rekao je profesor Dumbledore, samo onaj tko je htio zaštititi kamen mudraca, a ne iskoristiti ga za sebe, mogao ga je uistinu i dohvatiti. Harry, Ron i Hermiona bili su ponosni što su uspjeli savladati najteže prepreke i spriječiti Voldemorta da ponovno ojača. Znali su da prava bitka tek slijedi, ali vjerovali su da uz pomoć pravih prijatelja dobro uvijek može nadjačati zlo.